da je to opasno i da bi trebalo biti posebne mjere koje nisu bile, a opet s druge strane, ko je kriv i odgovoran za budućnost Jakuševca u cijelini. I ne samo Jakuševca, nego i drugih takvih odlagališta u Hrvatskoj. Sad, ko je sve kriv, ovisi koliko u prošlost sve gledamo, ko je sve kriv, međutim, ako... Neko je odgovoran, vjerojatno, ipak za slanje ljudi na klizište, znali smo da je odran se dogodio i ljudi su nakon toga ponovno slani gore. Da, nažalost, bilo je tamo i teško ozlijeđenih ljudi kod drugog odrona. Sigurno da su odgovorni oni koji su donijeli odluku da se prvo to odlagalište u potpunosti ne zatvori, dakle to su nadležne državne institucije, ali isto tako sigurno su odgovorni i odgovorne osobe u samoj čistoći koje donose odluku, dakle, o poslovanju tog poduzeća. I to je jednostavno, ta vrsta odgovornosti se izbjeći ne može, to je jasno da to kada se odron dogodi, da onda to više nije sigurna površina i to se, nažalost, nije smjelo dozvoliti. Što će se dogoditi sa Jakuševcem je veliko pitanje, jer Zagreb zapravo alternativu trenutno nema i vrlo teško će ju u skoro vrijeme pronaći. Nažalost, građani sada trpe posljedice toga kada se godinama zapravo bira političare populiste koji umjesto da rade na dugoročnom rješavanju problema ove države kupuju birače na izborima, ali onda se dogodi ovakva situacija gdje zapravo onda brzog rješenja nema i onda na kraju ne snose posljedice toga ti političari, nego posljedice snose građani ili kao u ovom slučaju nažalost i zaposlenici koji su se tamo našli.